dr. Ante Starčević, hrvatski političar, povjesničar i književnik, kojega Hrvati zbog jasne nacionalne ideje zauzimanja za očuvanje hrvatske državnosti i samostalnosti, razvoj demokratskih prava i slobode nazivaju ocem domovine. Misu zadušnicu za pokojnog dr. Antu Starčevića u crkvi Svetog Mirka na Zagrebačkim Šestinama predvodio je monsignor Vlado Košić, biskup sisački. Danas smo se okupili ovdje u Šestinama u crkvi Svetog Mirka, uz koji je grob ovog velikog sina našeg hrvatskog naroda, kojega s pravom zovemo ocem domovine, da bismo se molili za njegovu dušu, ali i za nas, članove naroda, za koji se on žrtvovao, živio, govorio i pisao, mnogo propatio, te bio predvodnik u teškim vremenima. Naime, kao što smo već rekli, na današnji dan, 28. veljače, prije 121. godinu, preminuo je dr. Ante Starčević. Današnja riječ Božja koju smo čuli u starozavjetnom prvom čitanju govori o pravedniku i kako se on odnosi prema Bogu i ljudima. A u Evanđelju Isus obećava onima koji sve ostave i pođu za njim život vječni. Spomenući danas dan smrti dr. Ante Starčevića, molimo da njegove ideje o slobodi, o hrabrosti i samoodređenju našega naroda svi nasljedujemo, pa će nam i domovina biti sretnija, a zavrijedit ćemo i vječno blaženstvo. U Hrvatskom saboru bio je najgorljiviji zagovornik hrvatske neovisnosti, odlučno se protiveći bilo kakvim upravnim i državnim vezama Hrvatske s Austrijom i Mađarskom. Zastupao je politiku pune nacionalne slobode i neovisnosti. U Šestinama mu je tijelo pokopano po njegovoj vlastitoj želji. Mi Hrvati smo, ja to volim reći ovako, pomalo čudan narod. Svaki narod svoje velike figure, svoje povijesne osobnosti, ličnosti itekako zna cijeniti, poštivati, odavati im poštovanje, zahvalnost. Mi Hrvati prebrzo zaboravljamo svoje junake, svoje velike ljude bez kojih ni hrvatski narod ne bi bio ono što jest i ne bi ga vjerojatno niti bilo. Jedan od takvih velikih ljudi iz naše povijesti sasvim sigurno je dr. Ante Starčević i nije bez veze on dobio naslov Otac domovine. Dakle, to je čovjek koji je bio veliki vizionar, koji je već tada u to vrijeme vidio da jednostavno hrvatski narod mora imati pravo na samoopredjeljenje, da mora imati pravo na svoju samostalnost, na svoju državu. I on se borio za to i ta njegova ideja sasvim sigurno da je ugrađena u temelje hrvatske državnosti. Bez njegove pravaške ideje, teško je to reći, naravno, ali vjerojatno ne bi bilo niti hrvatske države danas. U drugoj polovici 19. stoljeća bio je najdosljedniji zagovornik demokratskih narodnih prava i političkih sloboda. Njegovu političku ideju i nacionalnu svijest najbolje odražava njegovo geslo Bog i Hrvati. Mi smo danas ovdje došli sa jednim sloganom dr. Ante Starčevića, oca domovine. A taj slogan glasi: narod koji nema svoju prošlost, nema ni svoju budućnosti. Koji ne poštuje svoju prošlost, nema ni svoje budućnosti. Pa evo, došli smo ovdje pokloniti se jednom iz niza povijesno hrvatskih ljudi koji su dali veliki obol hrvatskoj samostalnosti. U ono doba dok Hrvatska još bila u sastavu nekakvih drugih sustava država, on se borio za hrvatsku samostalnost. Osjećamo potrebu kao hrvatski branitelji koji smo sudjelovali u domovinskom oslobodilačkom ratu doći ovdje i svima njima, a pogotovo jednome od najpoznatijih, dr. Anti Starčević, je odat počest i zahvaliti mu se na svemu onome što je dao za slobodu hrvatskog naroda. Današnji dan, sve što mogu zamisliti, to je današnji dan Otac domovine. Jer sam patio i za Oca domovine do 92. sam, Gospa me dovela da preživim. A sve moguće su radili od mene, samo nisu auto pretrenali. Vezali, vješali, pucali u mene, ali Bog bio uza me, ja sam uvijek čvrsto uvjeren bio da ako je Bog sa mnom, ne može mi čovjek ništa. Mnogi su hodočastili na njegov grob i uzdizali ga kao velikana. Drugi su ga pogotovo u razdoblju između 1945. i 1990. godine prešućivali i negirali jer njegova državotvorna koncepcija nije odgovarala njihovim političkim pogledima. Svojim djelima i političkim radom dr. Ante Starčević je položio osnovice moderne nacionalne države i svojim dosljednim zauzimanjem za narodna prava još za života stekao ugled kao otac domovine.